Ovo je Lucanj, jel? Znači grana rodna koja je trebala ove godine biti rodna. Pogledajte, evo grozdići, to je sprženo, to je spaljeno kao da neko vrelom vodom ofurio i to je, kažem, biljka doživjela težak šok. Težak šok i za poljoprivrednike. Pa šta reći, svi smo zatečeni, evo pogledajte, kad nevjerovatno u ovo doba godine ovakva nepogoda da nas zadesi, i stari ljudi ne pamte tako jednu nesreću. A nesreća je došla neočekivano. Nakon gotovo ljetnih temperatura sredinom travnja u jednoj noći s 25. na 26. travnja temperature i mraz pokosile su nade o dobroj godini za veliki broj poljoprivrednika. Ovo je u nekakvom začetku vegetacije, odnosno vegetacija je krenula i kad je najviše trebala se razviti, kad su se pojavili grozdići pred cvatnju, jel? Dogodilo se ovo što se dogodilo i biljka je takav šok doživjela da se ona teško će se oporaviti, teško, ne znam. Nakon toga dva dana, tri, odmah uslijedili su pozivi u općinu u vezi proglašenja elementarne nepogode, odnosno da li se vrši popis štete, da su stvarno stradali vinogradi, voćnjaci i te rane kulture. I zato je župan Brodsko-posavske županije jučer i službeno proglasio elementarnu nepogodu zbog mraza i to za područje 12 općina. Okučani, Gornji Bogićevci, Dragalić, Cernik, Rešetari, Staro Petrovo selo, Nova Kapela, Sibinj, Pocrkavlje, Bukovlje, Garčin i Slavonski Šamac. Slijedi prijava štete nadležnim jedinicama lokalne samouprave u općinu Bukovlje, koja je na neslavnom popisu. Od jutros pristižu prijave poljoprivrednika. Nakon proglašenja već imamo podnesenih zahtjeva za štetu, a jedan veći dio mještana je i OPG-a je došao samo podići obrasce pa ispunjavaju daljnje, jel, upisuju se čestice i već podatke koje trebaju dostaviti. Za početak treba popisati štete. Slijedi izrada elaborata koja će trajati sve do 4. srpnja, a onda očekuju poljoprivrednici i konkretna nadoknada štete. Sve su oči uprte u europske fondove. Naravno, evo da se teren priprema u pravcu da intenzitet tih šteta, a to će pokazati vrijeme kroz te elaborate, pređe 0,6% proračuna Republike Hrvatske, kako bi se onda to obeštećenje moglo kandidirati nekome od europskih fondova za obeštećenje nastale štete, dakle za koju u ovom trenutku ne mogu reći koga će reda veličina biti. U međuvremenu dok čekaju nadoknadu, mnogi u nevirici promatraju uništene povrtlarske kulture, rano sijane ratarske, kao i vinograde i voćnjake. Pitaju se što i kako dalje. Ne postoje neka sad oporavak, spominju aminokiseline, vitamine, nekakve nešto, međutim to je sve, kad ovo vidite, nema svrhe. Gore od činjenice da je ovogodišnja berba smanjena ili je neće ni biti, je samo ona da će posljedice mraza neke kulture osjetiti godinama. Ovo je mali ureznik ili reznik gdje su ostavljene dvije mladice za nagodinu, pogledajte. Znači to je za nagodinu ostavljeno. U tim pojedinim proizvodnjama neće biti berbe ni u jesen 2016. ni u jesen 2017. nego tek možda i kasnije. Nije nikakva utjeha, ali isto ili gore prošli su poljoprivrednici diljem Hrvatske. Stradali su i mnogi europski voćnjaci i vinogradi. Reagiraju puno razvijeniji od nas. I ljudi iz Slovenije, ljudi iz Austrije, ljudi iz Italije, odnosno iz Južnog Tirola, svi kažu ono, nastradali smo, šteta je velika, dajte nam pomoć jer bez nje nećemo moći. A pomoć više od drugih trebaju hrvatski poljoprivrednici i samo europski fondovi trenutno nude nekakvu nadu, jer je županijskim poljoprivrednicima u 2015. godini za prijavljenih 200 milijuna kuna šteta država isplatila nadoknadu od točno 0 kuna.